sreće, dragi gosti, dragi roditelji i dragi prijatelji glazbe. Dobrodošli na naš završni koncert. Dakle, mi smo profesori i učenici privatne osnovne glazbene škole Boris Papandopoulos u Splitu i danas nam je posebna čast nastupiti u jednom novom prekrasnom prostoru van naše škole. Odmah bih se na početku htjela zahvaliti organizatoru i direktoru ovog prekrasnog muzeja, gospodinu Silviju Brajici. Silvio je jedna specijalna osoba. On je ljubitelj glazbe, vrsni poznavalac glazbe i osoba koja podržava glazbenike u ovom gradu. Dakle, daje svoj doprinos kulturi ovoga grada. Večeras ćete čuti naše učenike, neki koji su se najbolje spremili. Mi imamo i naš završni koncert u ponedjeljak još u školi, također su pozvani. I to će biti učenici odjela za klavir, violinu i gitaru. Još sam zaboravila napomenuti da je tu i naša ravnateljica, Marijana Mičević. Njoj se isto zahvaljujemo i njenom ocu što nas podržavaju u glazbenoj školi, zatim mojim kolegama koji su ovu cijelu školsku godinu izdržali sa učenicima, sa intenzivnim radom u našoj školi i na kraju vama koji ste došli ovdje, koji nam dajete podršku i koji ćete večeras, nadam se, uživati. Koncert ćemo započeti sa najmlađim našim članom, a to je Sunčica Slavinjak. Prekrasne skladbe, Over the Rainbow, sigurno ste čuli, za prekrasnu pjesmu, i Klokanić na putu za Koreju. Thank you.
bude nekome znali. Ice, tu je bila sučica. Sljedeća je učenica Dora Matutinović, također jedna malena djevojčica. Ona će nam odsvirati dvije skladbe od Kevedena, Walter Colors i Savannah Stock. Veliki aplauz! Thank you.
arrangirat će nam samo jednu skladicu od ove dvije, od Karulija Andante.
snažna, da? Sljedeći učenik je Karlo Radica, svira gitaru i odsvirat će nam etidu od Sora. Djeca je umorna od obaveza u školi i tako dalje. Zato molim vas, nagradimo ih velikim aplauzom. Petra Zeljko će nam odsvirati etidu opus 35 broj 1 od Sora. Thank you.
će odsvirati od Munitića kapljice. Samo da napomenem da su njih i ove godine išle na natjecanje. Postigle su vrlo lijep uspjeh, druga i treća nagrada. Zato veliki aplauz. Thank you.
Roko Mimica. On će svirati u poznatu skladbu, koncert Ludvika van Beethovena, Mjesečeva sonata, prvi stavak. Thank you.
recimo drugu godinu svirate klavir, dakle ova konstantnost, koncentracija, bravo Roko. I još jedan krasan dječak, svi su sasvim djeca krasna, s njim završavamo Kusetić, svirače poznatu baladu por Adeline, Duje Štolfa. Bravo.
Thank you.